kojim ljudi pričaju o djeci, kao da je iskustvo roditeljstva nešto jedinstveno i neponovljivo, što se od svih ljudi na svijetu dešava isključivo njima. Čudila se kako ne vide da su njihovi triumfi sitni, a životi svakidašnji. Nerviralo ju je uvjerenje da ne možeš razumjeti roditeljstvo ako ga nisi iskusio. Bilo je to podcjenjivanje njene sposobnosti da gleda, upija i osjeća svijet. I tekako je razumjela privlačnost dječje krhkosti. Djeca su je ganjivala do te mjere da bi ih ponekad najradije zagrlilo plačući i izvinjavajući im se što su doneseni na ovakav svijet. Sumanuta kao filozof koji je onomad slomljen grlio konjem. Voljela je djecu, samo ih nikad nije željela za sebe. Morala je otići od Samire jer je znala da će se nekoliko trenutaka nakon rođenja djeteta on pretvoriti u jednog od armije istih. Ukazivat će joj slike, diveći se čudu života, kao da ono ne postoji od vajkada i svugdje. Biće jedan od onih koji su morali iskusiti roditeljstvo i sami, da bi tek nakon toga zastali nad magijom stvaranja i njome se oduševili. Armijom čudo novog života